Hrvatski narod je u svojoj bogatoj povijesti prolazio kroz mnoga iskušenja i mnoge nevolje. Minulih stoljeća trajno je vodio uzvišenu i plemenitu borbu za krst časni i slobodu zlatnu. Neovisnost i samostalnost Lijepe naše neprestano je bila na udaru brojnih osvajača i neprijatelja sa svih strana svijeta, s istoka, zapada, sjevera i juga. Nazivali su nas pravom predziđem kršćanstva, ali smo ipak vjekovima morali priznavati suverenitet tuđinaca i klanjati se stranim vladarima. Zapravo je pravo čudo da smo nakon svih tih godina uspjeli očuvati cjelovitost svojeg narodnog bića i ostvariti san o vlastitoj državi, neovisnoj, slobodnoj i demokratskoj. Uspjeli smo to prije svega i iznad svega jer je na braniku naših ljudskih i duhovnih sloboda, naše tradicije i baštine, našeg jezika i naše kulture stajala crkva. Crkva katolička, univerzalna i svjetska, ali istovremeno hrvatska i narodna. Kad god nam je bilo najteže, kad su se nad glave našeg naroda i na zemlju Hrvatsku nadvili olujni oblaci, crkva je bila majka braniteljica i sestra tješiteljica. I u vremenima raznolikih totalitarizama i tuđinskih režima, pod crkvenim svodovima i na masovnim vjerskim okupljanjima, čula se hrvatska riječ i hrvatska pjesma, koja se stapala u nepobjedivu silnu molitvu, u vjeru, nadu i ljubav, koja nas je u znaku Krista te njegove i naše majke Marije krijepila i čuvala. Crkva u Hrvata, kako ju je mudro i znakovito nazvao don Živko Kustić, kao dio Petrove stijene koju ni vrata paklena nikada neće nadvladati, bila je i ostala neosvojiva tvrđava i trajno utočište za sve slojeve hrvatskog naroda. Za male i velike, siromašne i bogate, bolesne i zdrave, stare i mlade. Nema sela ni grada u Lijepoj našoj ni u drugim krajevima gdje živi hrvatski živalj, ne samo u susjednim zemljama, već i u dalekim prekooceanskim krajevima, bez omiljene crkve, kapele ili poklonca. Vrata tih svetih zgrada uvijek su otvorena. One su Kristov dom, ali i topli dom svih vjernika i svih ljudi dobre volje. Hrvatske crkve, njihovi pastoralni centri i župni dvorovi predstavljaju trajni svjetionik u tami doline suza i vječni su simbol hrvatstva. Ima li većeg zadovoljstva i radosti u srcu od časa kad se vraćaš kući iz daleka pa nakon dugog vremena ponovno ugledaš obris zvonika voljene crkve ili kapelice u kojoj si kršten ili vjenčan, u kojoj si proveo tolike drage trenutke, okružen onima koji te vole u dobru i zlu, pod okriljem Svevišnjeg, Majke Marije i mjesnog sveca zaštitnika. Naši zvonici su simboli naše vjere, ali i simboli naše narodnosti, našeg zajedništva i naše uljudbe. I u dalekom svijetu hrvatske katoličke misije bile su i ostale veza s korijenima, ognjištem i domom. O čvrstoj i dubokoj povezanosti hrvatskog naroda s crkvom i vjerom govori i činjenica da je Hrvatski sabor već 1687. proglasio svetog Josipa zaštitnikom Kraljevine Hrvatske, a ta je odluka potvrđena od strane hrvatskih biskupa 1972. i 2008. Naročito je važna i značajna za opstanak hrvatskog bića marijanska sastavnica hrvatske vjere i vjernosti. Mariju, kraljicu Hrvata, štuju i ljube svi hrvatski krajevi, a darovali su joj jedinstvenu krunu sastavljenu od mnogobrojnih prekrasnih dragulja, njezinih crkava i svetišta u svakom kutku Republike Hrvatske, ali i u krajevima u kojima oduvijek žive Hrvati. Bosna, Hercegovina, Boka Kotorska, Bačka, Srijem. Današnji hrvatski prostori od davnine su natopljeni krvlju mučenika koji su položili život za Krista gospodina. I prije dolaska Hrvata u naše krajeve, mnoge kršćanke i kršćani hrabro su svjedočili svoju vjeru u Isusa raspetoga i njegovu uskrsnuće. Imena tih velikana crkve spominju se i danas. Među njima naročito imena davnih srijemskih i solinskih mučenika poput svete Anastazije, svetog Demetrija, svetih Euzebija i Poliona ili svetog Dujma, svetog Staša i svetog Kaje Pape, te mnogih drugih, među njima i svetog Kvirina, zaštitnika Krka, Siska, Krčke i Sisačke biskupije. I glasoviti sveti Jeronim, koji se rodio u 4. stoljeću, a umro u 5., bio je Dalmatinac, naše gore list, a sveti Marin s otoka Raba osnovao je 301. Republiku San Marino.
glasovita su imena svetog Donata, zadarskog biskupa, i svetog Ivana, trogirskog biskupa. Mnogi sveci iz dalekih krajeva postali su naši na često neobičan način, poput svete Eufemije u Rovinju ili svetog Šimuna Bogoprimca u Zadru. Ovaj film posvetili smo svetoj Hrvatskoj, svima do sad službeno proglašenim hrvatskim svecima i blaženicima. Kaže se, daleko od očiju, daleko od srca. Tako su veliki kršćanski narodi minulih stoljeća utjecajni u crkvenoj hijerarhiji, daleko nadmoćniji i brojniji u broju kanoniziranih svetaca. Mi smo mali narod, ali smo ponosni na naše svece i blaženike, te čvrsto vjerujemo da će ih iz godine u godinu biti sve više. S posebnom radošću i toplinom u srcu očekujemo skoro proglašenje svetim blaženog mučenika Alojzija Stepinca. Njegovo ime predstavlja simbol svih hrvatskih patnji, kušnji, nadanja, ponosa i prkosa, a njegovo ime i njegov sveti lik nadilazi sadašnji trenutak, jer svojim djelovanjem i svojom ljubavlju spaja nebo i zemlju, povijest i aktualnost, domovinu i dijasporu, Hrvatsku i univerzalnu crkvu. Alojzije Stepinac rodio se 8. svibnja 1898. kao seljački sin, peto od osmero djece Josipa i Barbare Penić u Brezariću kraj Krašića, u prekrasnom jaskanskom kraju zvanom Kolijevka biskupa i Dolina kardinala. U susjednom Pribiću rodio se njegov sljedbenik, veliki hrvatski kardinal, sluga Božji Franjo Kuharić. Djetinstvo je Alojzije proveo u Zavičaju, pučku školu završio u Krašiću, a klasičnu gimnaziju u Zagrebu. U Prvom svjetskom ratu služio je kao potporučnik, a 1918. nakon zarobljavanja na talijanskoj bojišnici poslan je kao dobrovoljac u Solun. Bogosloviju je upisao 1924. u Zagrebu, doktorirao na Gregorijani u Rimu, a za svećenika je zaređen 1930. Zagrebački nadbiskup koadjutor postao je 1934. a metropolit i predsjednik biskupske konferencije 1937. U zagrebačkim predgrađima osnivao je mnoge župe i gradio crkve, obnavljao katolička društva i podupirao rad katoličke akcije. Svoj pastoralni program sažeo je u 4 točke: sloboda crkve, vjernost Kristu, podlaganje volji Božjoj, potpuno darivanje braći. U svojim javnim nastupima raskrinkavao je komunistički i nacistički materijalizam, ateizam, te prikupljao podatke i svjedočenja o stradanjima Hrvata pod beogradskim režimom, o čemu je izvještavao međunarodnu javnost. Zalagao se za ljudska prava, prosvjedovao protiv zlosilja velikosrpskog režima i pozvao narod da na izborima glasa za HSS i Vlatka Mačeka. Pozdravio je proglašenje NDH i zahtijevao da vlasti u temelje nove države ugrade Božji zakon i zapovjedi, ali već u svibnju 1941. osudio progone građana druge vjere, nacije, ideologije ili političkih opredjeljenja. Prosvjedovao je kod ustaških vlasti protiv odmazdi, prisilnog prekrštavanja i logora u Jasenovcu 24. veljače 1943. Sudjelovao je u organiziranju skrbi za 7000 ratne siročadi, te pomagao brojnim Srbima i Židovima u izbjegavanju progona. Po župama Zagrebačke nadbiskupije smjestio je slovenske svećenike koji su iz njihovih župa protjerali nacisti. Nakon rata prosvjedovao je protiv ubijanja, nasilja, odmazdi i otimačine imovine od strane komunističkih zlotvora. Odbio je inicijativu Titovih vlasti za odvajanje katoličke crkve u Hrvatskoj od Svete Stolice. Uhićen je 18. rujna 1946. te izveden pred Vrhovni sud pod optužbom za suradnju s okupatorom i kvislinškim vlastima, kao i zbog pokrštavanja Srba. Iako je obrana opovrgnula optužbe uz više pokušaja svjedočenja Srba i Židova u njegovu korist, proglašen je krivim i 11. listopada 1946. osuđen na 16 godina zatvora, 5 godina gubitka građanskih prava i zapljenu imovine. Nakon pritiska svjetske javnosti, vlasti su ga 1951. iz zatvora u Lepoglavi internirale u župni dvor u Krašiću. Papa Pio XII. Imenovao ga je 1952. kardinalom,
ali nije otišao u Rim jer je postojala opasnost da će mu zabraniti povratak u Hrvatsku. Nad biskupijom je upravljao i kao zatočenik sve dok se nije teško razbolio. Preminuo je u Krašiću 10. veljače 1960. Komunistička vlast je dopustila da se svečana zadušnica i pogreb obave 13. veljače 1960. u Zagrebačkoj katedrali. Njegov grob je odmah postao mjestom obilaska mnoštva vjernika. Alojzijevo mučeništvo, hrabrost i postojana vjera u Krista Gospodina učinili su ga glasovitim u cijelom svijetu. Montiranu sudsku presudu poništio je Hrvatski sabor 1992. Papa Ivan Pavao II. Proglasio ga je blaženikom 3. listopada 1998. u Mariji Bistrici pred velikim mnoštvom vjernika. Blaženi Alojzije zaštitnik je Hrvatske, Zagreba, progonjenih ljudi, zatvorenika i bolesnika, te mnogih naselja, učilišta, župa, crkava, kapela i ustanova u svijetu i diljem hrvatskih krajeva. Rođenjem je najstariji hrvatski blaženik Augustin Kažotić, koji je na najbolji mogući način već u davnini poput mosta spojio hrvatski jug i sjever. Rodio se u Trogiru oko 1260. u hrvatskoj plemičkoj obitelji. Majka mu se zvala Radoslava. Dominikanac, zaredio se u Trogiru ili Splitu, studirao na pariškoj Sorboni od 1287. a 1303. imenovao ga je zagrebačkim biskupom papa Benedikt XI. Branitelj siromaha i obespravljenih, promicatelj zdravstvene zaštite i higijene, začetnik humanizma u sjevernoj Hrvatskoj, teološki pisac, vrsni govornik i znanstvenik. U Zagrebu je utemeljio katedralnu školu i knjižnicu. Siromašni sjemeništarci školovali su se besplatno. Po selima je dao kopati bunare i saditi ljekovito bilje. Prvi je poznati organizator crkvenog pjevanja u Hrvatskoj i tvorac takozvanog zagrebačkog obreda s misnim obrascima preuzetim iz dominikanske liturgije. Zbog svoje kulture, rječitosti i svetog života uživao je veliki ugled, pa su ga plemići često uzimali za suca u međusobnim sporovima. Povjesničar Baltazar Krčelić, kanonik, piše da je 1312. u doba gradnje katedrale bila velika suša i da je po zagovoru biskupa Kažotića na današnjem trgu Bana Jelačića provreo izvor vode, glasoviti Manduševac. Nakon posjeta papi Ivanu 22. u Avignonu, 1318. nije se više smio vratiti u Zagreb, jer se zamjerio ugarsko-hrvatskom kralju Karlu I. Robertu. Iznio je papi tužbe na zloporabe koje su činili kralj i njegovi dvorjanici. Imenovan je 1322. biskupom u talijanskom gradu Luceri, Pulja, gdje je na glasu svetosti preminuo 3. kolovoza 1323. Pokopan je u tamošnjoj katedrali. Vjernički puk štovao ga je zbog brojnih čudesa, među njima ozdravljenja nijemih i opsjednutih, a papa Klement XI. Proglasio ga je blaženim 1702. Dio njegovih relikvija čuva se u Zagrebačkoj katedrali. Zaštitnik je Hrvatskog društva crkvenih glazbenika, hrvatskih katoličkih misija u Londonu i Hamburgu, te hrvatskih naselja, župa, crkava i kapela. Prvi kanonizirani hrvatski svetac je sveti Nikola Tavelić, Franjevac, misionar i mučenik. Rodio se u Šibeniku oko 1340. iako se ponekad kao njegovo rodno mjesto spominje i Velim kod Stankovaca. Iz plemičke obitelji studirao je filozofiju i teologiju u Zadru ili Splitu. Franjevcem je postao u Bribiru, a za svećenika je zaređen oko 1365. Kad je fra Bartul Alverenski, bosanski vikar, na poticaj pape Grgura XI. Pozvao 1372. iz raznih franjevačkih provincija oko 60 redovnika kao misionare u Bosni, među njima je bio i Nikola. Punih 12 godina prolazio je područjem Bosne, propovijedajući i svjedočeći evanđelje. Kasnije Bartul izvijestio papu Bonifacija IX. Da su misionari obratili oko 50.000 bosanskih krivovjeraca Bogumila. Godine 1384. Nikola je otišao u svetu zemlju i nastanio se u samostanu na brdu Sionu. Tamo je učio arapski jezik, obilazio sveta mjesta i pripremao se za misionarski rad. U Jeruzalemu je držao propovjedi i nastojao preobratiti muslimane na kršćanstvo.
zajedno sa Deodatom iz Rodeza i Petrom iz Narbonea, Francuska, te Stjepanom iz Čunea, Italija, nastupio je pred Jeruzalemskim kadijom i svjedočio vjeru u Krista Gospodina. Osuđeni su na smrtnu kaznu, te su sva četvorica u Jeruzalimu podnijeli mučeničku smrt 14. studenoga 1391. Zlostavljani su 3 dana, sasječeni i spaljeni. Izvještaj u Europu poslali su Franjevac Martin iz Šibenika i Gerard Chalvet, gvardijan Sionski, koji je bio nazočan izvršenju smrtne presude. Nikolu Tavelića slavili su kao sveca i mučenika u Franjevačkom redu i u njegovom rodnom Šibeniku. Blaženim ga je proglasio 1889. papa Leon XIII., a svetim 21. lipnja 1970. zajedno s njegovim drugovima mučenicima papa Pavao VI. U Vatikanu, u nazočnosti više od 20.000 Hrvata iz domovine i svih strana svijeta. Sveti Nikola Tavelić zaštitnik je hrvatskog naroda te brojnih naselja, župa, zajednica, crkava i kapela diljem hrvatskih krajeva i svijeta. Naše gore listje i blaženi Jakov Zadranin, Franjevac, znan i kao Jakov Varingez, Jakov Ilirac, Jakov Slaven, Jakov Dalmatinac i Jakov iz Biteta, Giacomo da Biteto. Rodio se u Zadru oko 1400. A svi se životopisci slažu da je bio hrvatskoga roda. Zapisano je i ime njegovih roditelja, Leonardo i Beatrice Varingez ili Varingez. S 20 godina stupio je u samostanu Svetog Frane u Zadru u Franjevački red kao brat pomoćnik. Kad je njegov provincijal pošao 1438. na generalni kapitul Franjevačkog reda u Italiju, Jakov ga je pratio. Nakon toga ostao je u Franjevačkoj provinciji Svetog Nikole biskupa sa sjedištem u Bariju, glavnom gradu Apulije. Djelovao je u raznim apulijskim samostanima, Casano della Murge, Conversano, Bari, a oko 40 godina u gradiću Bitetu kraj Barija, kao redovnik žarke molitve, izuzetno marljiv u svagdašnjim poslovima, kao kuhar, sakupljač milostinje, vrtlar, vratar i sakristan. Za vrijeme pošasti kuge u Bitetu 1483. iskazao je naročitu ljubav i požrtvovnost prema zaraženim bolesnicima. Bio je veliki štovatelj Majke Božje, naročito pobožan u razmatranju Kristove muke, predan dugotrajnoj molitvi, kontemplaciji i strogoj pokori. Često je padao u ekstaze i bio obdaren karizmom čudesa, levitacije i proroštva, a naročitu pažnju i pomoć pružao je nevoljnoj djeci. Preminuo je 27. travnja 1496. u Bitetu. Vjernički puk već ga je za života, a posebno nakon smrti, smatrao svecem. O njegovim brojnim čudima već stoljećima kruže priče. Među njima i o tome kako je ispod svoje halje sakrio zeca koji je bježao pred hrtovima i lovcima, ili o tome kako je prije smrti zakopao svoj štap u vrtu, a na tom mjestu je kasnije izraslo veličanstveno stablo. Iskazivali su mu štovanje, izazivali ga u molitvama, a u Bitetu mu je sagrađena crkva u kojoj se čuva njegovo neraspadnuto tijelo. Papa Klement XI. Proglasio ga je 1700. blaženim, a papa Benedikt XVI. Potpisao je 19. prosinca 2009. dekret o junačkom stupnju kršćanskih kreposti za blaženog Jakova Zadranina. Očekuje se njegovo proglašenje svetim, čim se utvrdi još jedno Božje čudo izmoljeno njegovim zagovorom. Zaštitnik je Biteta, a naročito se štu...